To je ono što sam pričao, veliki broj parkova smo iz neke druge, treće zone, ili kako ga mi zovemo, ranga nekog, prebacili u prvi rang. A to znači upravo to, svakodnevno tretiranje, svakodnevno košenje, zalivanje, sadnja cvetnog rasada, dok se ova druga i treća kategorija onako, ponekad tu ima, znači u tim parkovima, druga, treća, nema vode, nema zalivanja. To zalivamo onako sa cisternama, malo mučno i teško, ali ovo je... To znaju ljudi koji imaju travnjak. Da. Ko ima travnjak, makar 100 kvadrata, zna kolika je obaveza oko travnjaka. Travnjak izgleda lepo, ali je živa muka.